Priča o jednom 8A. Naša je priča započela jednog rujanskog ponedjeljka 2008. godine kada su nas roditelji doveli u školu. Upoznali smo učiteljicu Mirjanu koja je rekla da smo mi učenici 1A razreda i da će nam ona biti učiteljica. Nismo mi znali što je to razred, ni tko je učiteljica, ali smo poslušno krenuli za njom. Naučila nas je slova čitati, pisati, učila nas je brojeve zbrajati, oduzimati, naučila nas je sve dane u tjednu, godišnja doba i bila je brižna preko izleta ekskurzija i tijekom škole u prirodi. Naučila nas je biti prijatelji, naučila nas je družiti se i međusobno poštivati. I za tren smo došli do kraja druženja. Baš kada je bilo najljepše, 4A je završio. Naša učiteljica dobit će nove piliće, a mi, tko će biti s nama? Sve što smo tada znali je da smo od rujna 2012. učenici 5A nerado i da nas čeka Tanja Šustić. Rujan 2012. je došao, nova školska godina i mi 5A čekali smo Tanju. Široko otvorenih očiju od uzbuđenja, velikog osmijeha na licu, a još većeg srca, da u njega stanemo svi, dočekala nas je, iako to baš i nije u početku htjela pokazati. Mi smo odmah shvatili, rodila se ljubav na prvi pogled. Putovanje osnovnom moglo se sretno nastaviti uz našu Rasku. Učili smo, upijali nova znanja, rasli smo, družili se. 5A je prošao za tren, pa 6A, 7A, a 8A još brže. Baš kada je postalo najljepše, stigao je lipanj 2016. i kraj. Moramo otići. Više nikada nećemo biti 8A, više nećemo biti Tanjini Akani, više nećemo brbljati, ometati nastavu dragim učiteljima, smijati se bez razloga. Više nećemo biti zajedno, ali tako je to u životu. Našoj Raski stižu neki novi pilići, a mi moramo dalje. Hvala svima što su nas sve ove godine učili, odgajali, hranili i bodrili. Jer kao što smo rekli, budite ponosni jer dio vas, vašeg znanja i truda ponijet ćemo sa sobom u život i nećemo vas zaboraviti. Hvala našoj dragoj Raski Tanji za svaki osmijeh koji nam je uputila, za svaki pogled kroz prste, svaku poviku ili kaznu. Htjeli ste nam sve najbolje. Za svaku složenu rečenicu koju nam je uputila ili svi koji ste nam predavali, znate da nam jednostavne rečenice nisu bile dovoljne. Odlazimo iz škole, ali ne i iz vašeg srca. Hvala vam na svemu. Zovem se Fran Tičević, idem 8. razred, imam 15 godina, rođen sam 3.3.2001. godine. U slobodno vrijeme volim igrat nogomet sa prijateljima i volio bi upisati ugostiteljsku školu. Ja sam Petra Barušić, idem 8. razred, imam 14 godina, rođena sam 12.12.2001. i voljela bi upisati opću ili jezičnu gimnaziju. Ja sam Nikola Bašić, rođen sam 8.5.2001. godine. U slobodno vrijeme se bavim sviranjem tambure i kuhanjem. Želio bih upisati ugostiteljsku školu za kuhara. Dakle, ja sam David Berger, rođen sam 29.5.2001. godine. Planiram ići u opću ili matematičku gimnaziju. Svima, zovem se Marin Brdarić i rođen sam na dan žena, dakle 8.3.2001. godine u Osijeku. U slobodno vrijeme trenam košarku i vozim bicikl i zanima me sve što ima veze s računalima i novim tehnologijama. Volio bih upisati matematičku gimnaziju u Osijeku. Bog, ja sam Anita Čurić, rođena sam 27.4.2001. Imam 15 godina. U slobodno vrijeme volim se družiti s prijateljima i htjela bih upisati jezičnu ili opću. Bog, ja sam Milena Dušak, rođena sam 10.12.2001. godine. U slobodno vrijeme bavim se plesom, slušam glazbu i družim se s prijateljima. Upisati ću jezičnu ili opću gimnaziju. Bog, ja sam Ivona Đerek, rođena sam 18.10.2001. Imam 15 godina, u slobodno vrijeme se volim družiti sa prijateljima i treniram balet u HNK i voljela bi upisati ekonomsku ili umjetničku. Ja sam Toni Gajčević, imam 14 godina, rođen sam 26.3.2002.
U slobodno vrijeme se družim s prijateljima, planiram upisati umjetničku školu. Ja sam Marin Galić, imam 15 godina, rođen sam 10.1.2001. U slobodno vrijeme treniram nogomet, volim se družiti s prijateljima, planiram upisati elektrotehničku školu. Bog, ja sam Josipa Gravac, imam 14 godina, rođena sam 16.9.2001. i voljela bih upisati jezičnu i opću gimnaziju. Bog, ja sam Elena Hornjak, rođena sam 27.12.2001. godine. U slobodno vrijeme volim se družiti sa prijateljima, slušati glazbu i gledati serije. Voljela bih upisati matematičku gimnaziju. Bog, ja sam Jurica Jurčević, rođen sam 29.9.2001. U slobodno vrijeme treniram košarku i sviram gitaru. Planiram upisati matematičku gimnaziju. Bog, ja sam Kristijan Kaniža, imam 14 godina, rođen sam 10.2.2002. U slobodno vrijeme družim se s prijateljima i ne znam još što ću upisati. Bog, ja sam Marija Klarić, rođena sam 25.9.2001. godine. U slobodno vrijeme družim se s prijateljima, bavim se plesom i slušam glazbu. Planiram upisati klasičnu gimnaziju. Bog, ja sam Ines Knežević, rođena sam 11.4.2001. godine. U slobodno vrijeme volim se družiti sa prijateljima, spavati i tako uživati općenito i voljela bih upisati matematičku gimnaziju. Zovem se Mihael Krznarić, rođen sam 2.1.2001. U slobodno vrijeme volim se družiti s prijateljima, igrati nogomet i još ne znam šta ću upisati. Ja sam Dario Maganjić, rođen sam 18.1.2002. godine. U slobodno vrijeme treniram nogomet i družim se s prijateljima i planiram upisati elektrotehničku školu. Zovem se Petar Majer, rođen sam 16.6.2001. U slobodno vrijeme se družim sa prijateljima i igram igrice. Volio bi upisati elektrotehničku školu. Bog, ja sam Antonela Pavlić, imam 14 godina, rođena sam 6.10.2001. U slobodno vrijeme se volim družiti sa prijateljima, htjela bi upisati ekonomsku ili umjetničku. Ja sam Krešimir Peranović, imam 14 godina, rođen sam 10.5.2001. U slobodno vrijeme treniram odbojku i volim se družiti s prijateljima i planiram upisati EMŠU. Ja sam Marko Punčec, rođen sam 15.4.2001. U slobodno vrijeme igram nogomet i planiram upisati matematičku gimnaziju. Ja sam Laura Stubičar, imam 14 godina, rođena sam 25.10.2001. godine. U slobodno vrijeme volim se družiti s prijateljima, slušati glazbu, gledati filmove i ludirat se i željela bi upisati jezičnu ili matematičku gimnaziju. Ja sam Mario Šimić, rođen sam 23.4.2001. godine. U slobodno vrijeme igram nogomet, učim i spavam, ne znam šta ću upisati. Ja sam Andrej Veriga, rođen sam 4.5.2001. U slobodno vrijeme igram košarku i družim se s prijateljima, volio bi upisati medicinsku školu. Sve je počelo 2008. godine kada je nas 24 prvašića uplašenim korakom ušlo u ovu školu. Tamo nas je dočekala naša učiteljica Mirjana Marinčić. Sve nas je posjela u krug. Polako i sramežljivo smo se počeli upoznavati. U početku smo svi bili jako stidljivi, ali s vremenom smo svi postali jako dobri prijatelji. Naučila nas je čitati, pisati, zbrajati i oduzimati. Ali i najvažnije, a to je da budemo ljudi. Da se brinemo jedni za druge kao što je ona za nas. Poštujemo sve i nikome se ne rugamo. 4 godine s njom proletile su kao nosene vihorom, jer ne kaže se bez razloga sve što je lijepo kratko traje. Vodila nas je na mnoge ekskurzije i izlete i tamo se brinula za nas kao za vlastitu djecu. Bili smo u Rahovici, tamo smo proveli najljepših tjedan dana u našem životu. To je za nju vjerovatno bilo 7 neprospavanih noći, ali nadamo se da su joj ti dani ostali u lijepom sjećanju.
Sjećamo se mnogih zabavnih trenutaka kao što su mini disko, pidžama party, super talent i mnoge druge. Bili smo i u Zagrebu i u Krapini u muzeju Krapinskog pračovjeka. To nam je bila zadnja ekskurzija s njom. Još jedan predivan dan s njom bio je zadnji dan 4. razreda. Nikada nećemo zaboraviti trenutak kada je ušla i od sreće zaplakala vidjevši na svojoj katedri prekrasan bijeli sat, ljubičastu orhideju i tortu s natpisom 4. A. Znali smo da su to suze radosnice, pa smo si mi isto dali oduška i zaplakali. Predala nas je našoj najboljoj raski Tanji Šustić, ali to ne znači da smo ju zaboravili i da nam nije ostala u lijepom sjećanju, jer ona je ipak ispunila dio našeg prekrasnog djetinjstva. Svaki razrednik pamti po nečemu svoj razred, pa tako i ja. Svaka generacija je po nečemu posebna. Katkad, htjeli mi to priznati ili ne, neki vam zaista prirastu srcu i jedan dio vas zauvijek odlazi s njima. Sjećam se prvog susreta s vama i riječi vaše učiteljice Mirjane. Vidjet ćeš, Tanja, ovi su ti stvarno dobri, bit ćeš zadovoljna. U 5. razredu bili ste mali, samoživi, ali vrlo pristojni pilići. U 6. smo već imali medijatore u očuvanju dobrih međuljudskih odnosa. 6. razred je obilježilo i natjecanje Lino Višebojac u našoj školi, gdje smo bili proglašeni najboljom navijačkom skupinom i imali tu čast ići bodriti našu Elenu Dušak i Marka na završnom natjecanju. Tada je još bilo vrlo lako biti vam razrednicom, kao i u prvom polugodištu 7. razreda. Uvijek ste se pomalo koškali, čarkali, dokazivali i borili za svoje mjesto u razredu. Ali ipak uvijek bili složni kad je to trebalo. Nastavnica Tamara mi je znala u šali reći: Tanja, ide ono tvoje jato. Kraj 7. razreda obilježila je ekskurzija u Filip Jakov. Novo okruženje, novi doživljaj. Pamtit ću puno toga. Krešin povratak kući bez jedne patike, noćni razgovor s Elenom Hornjak koja je zvala Marija u pomoć u lov na pauka, a zapravo razgovarala s razrednicom, vađenje ježinaca iz stopala, Marinovu upalu uha, igre na sportskim terenima, navijanja i pobjedu, lov po sobama i šetnje po naselju do ranih jutarnjih sati. I evo nas, već smo u 8. Početak 8. razreda obilježio je odlazak u Vukovar na terensku nastavu. Bilo je svega, povraćanja i mučnina, višesatnog boravka u bolnici, trčanja po hotelu, skrivanja po ormarima, pod krevetima, navijanja na natjecanju u upoznavanju povijesti Domovinskog rata u Vukovaru, bdjenja do jutra. I to je bio kraj službenog odnosa i strogoće u razredu. Ovu godinu pamtit ću po oluji u razredu, po hitnoj službi i pružanju prve pomoći. Neprestano kao da tornado prolazi razredom, osim u 1. sat ujutro kad spavate. Pamtit ću ju i po silnom nastojanju da uvjerim neke svoje kolege u vašu dobrotu, te da su za sve krivi hormoni koji luduju i teško ih je ukrotiti. Po brojnim razgovorima s pojedincima i nastojanjima da se uspostavi nekakva ravnoteža na pojedinim satima i uspješno završi razred. No, sve je to urodilo još većom bliskošću. Uvijek sam na neki način tužna
kada mi generacija mojih đaka odlazi, jer volim svoj posao i učenike. U zadnje vrijeme sam prilično sjetna i voljela bih nakratko zaustaviti vrijeme, iako se po svemu vidi da ste spremni za odlazak u srednju školu. I svaki put kad mi netko kaže: joj Tanja, ovi tvoji su nemogući, nemoguće je raditi, nestašni su na razrednicu, kao da je veza s vama još čvršća, a moja tuga sve veća. Učila sam vas morfologiji, sintaksi, fonetici, tvorbi riječi, lijepoj književnosti, držala slova o slozi, uvažavanju, toleranciji. Želim vam da si nađete svoje mjesto pod suncem, da pronađete svoj životni put i pritom ne izgubite sebe. Ne očekujte previše i bit ćete sretni, jer sreću čine male, naoko obične stvari. Nalazite se na velikom životnom raskrižju, gdje morate birati put kojim ćete nastaviti. Odlazite iz gnijezda u kojem ste bili sigurni i zaštićeni. Ostanite mi zdravi, nastojite donositi ispravne odluke, birajte uvijek najbolje za sebe i pritom ostanite svoji. Nastanili ste se u razrednicinom srcu i zarobili ga. Sve najbolje u daljnjem životu želim vam od srca vaša razrednica. Draga naša razrednice, sudbina nas je tek spojila, a već nas rastavlja. Davne 2012. u svoje srce primili ste 25 uplašenih pilića. Raširenih ruku dočekali ste nas na katu, ne znajući u što se upuštate. Vi ste nas vodili kroz najteže i najburnije razdoblje našeg života. Zato vam želimo od srca zahvaliti. Došli smo vam predstavljajući se kao mirni anđelčići, ali kako smo poslije odrastali, dokazali smo onu vašu izreku: mirna voda brege dere. Imali smo previše crvića u guzi i zato često niste mogli s nama izaći na kraj. Od srca vam hvala na strpljenju i svemu što ste nas naučili. Možda nismo naučili sve spjevove smrti Smajlage Čengića, ali smo naučili ono čemu ste posvetili najviše pažnje. Naučili smo ono što je najvrijednije, da uvijek treba biti čovjek. Hvala vam i za prekrasne trenutke provedene s vama na ekskurzijama, za sve osmijehe, šale, pjesme i puno strpljenja za naše gluposti i nestašluke. Iako smo uvijek bili živahan razred, vi niste odustali od nas, već naprotiv, uvijek ste nas bodrili, bili uz nas i bili nam čvrst oslonac. Hvala vam na svoj ljubavi, znanju koje ste nam prenijeli i svim životnim lekcijama koje ste nas naučili. Raska, nemojte biti tužni, neka svaki kraj bude novi početak. I možda se nećemo sjećati baš svakog trenutka koje smo proveli zajedno, ali znajte da ćete uvijek ostati u našim srcima. Voli vas vaš 8A.